Bok ekipa, vrijeme je za trening broj 3. Prva vježbica danas, od lijepi za lijepi, radimo 30 ponavljanja, vježbica izgleda ovako. 30 komada, krenimo. Odlično. Druga vježbica je vama poznata žabica. Čučnemo se duboko i iz ove pozicije visoko skok i pljesak. 8 ponavljanja samo. Može? Krećemo. 1, 2, super. Sljedeća vježbica, radimo svječica, stisneš jako uši i 20 puta samo skakućeš. Krećemo. Dok ovo izvodimo, probamo se skroz stisnut. Što više stisnut mišiće trupa, guze i nogu. Može? Prelazimo na sljedeću vježbicu. Isto svječica, sad sjednemo, zategnemo noge, stisnemo ruke i 20 puta kraul noge u poziciji sjeda. Može. Krećemo. Odlično. Sljedeća vježbica, isto to, ali na trbuhu. Radimo torpedo, stisnemo ruke, svječica, guzu tegnemo i kraul noge, to jest, da, kraul noge. Ovako, ajmo, 20. Super. Sljedeća vježbica, 20 ponavljanja, vježbica izgleda ovako. Suprotna ruka, suprotna noga, tijelo uspravno, poskoci. Ponavljanja i zadnja vježbica, napravit ćemo 8 marinaca koji izgledaju ovako. Hopa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. To je bilo to za danas. Brzi trening. Ovo sve radimo 2 do 3 puta. Ja bih preporučio 3. Ko može, ko ne, nek napravi 2. Pauza između serije nek bude minuta, minuta i pol. Zabavite se, pazite se i vidimo se u sljedećem treningu. Bok!